Dragi gledatelji i prijatelji TV Obločica, dobar vam dan i dobrodošli u ovotjednu emisiju. U prvom današnjem prilogu pogledajte završnicu malonogometnog turnira za dječake do 14 godina koji se održao u sportskoj dvorani u Križevcima. Zajednica sportskih udruga grada Križevaca i škola nogometa nogometnog kluba Križevci organizirali su pionirski malonogometni turnir za postove do 14 godina. U završnici šestog po redu turnira nastupili su Slaven Belupo, Graničar Đurđevac i malonogometni klub Gornji grad Križevci. Nakon odigranih utakmica te tri momčadi po principu svaki sa svakim, pobjeda je pripala križevačkim gornjograđanima, zahvaljujući boljem omjeru pogodaka u odnosu na Koprivničance. Evo ovako, turnir je, znači ovo je šesta završnica, bilo je 16 ekipa, znači svaki od njih imamo 16 ekipa. Po četiri skupine se igra, znači prva ekipa iz svake skupine ide direktno u polufinale, kao što je bio slučaj i ove godine. I znači od tih 16 ekipa ove godine najbolje se pokazala ekipa MNK Gornji grad. Križevački pionirski malonogometni turnir jedan je od jačih turnira u županiji, ali i šire, što dokazuje da su sudjelovale ekipe iz susjednih županija. Turnir je iz godine u godinu sve jači i bolji i iako ima podosta klubova koji puno rade sa svojim mladim igračima, pobjeda domaćina nije iznenadila, jer igrači Križevačkog Gornjeg grada igraju u nekoliko vrlo jakih klubova, a svi su proizašli iz Križevačke škole nogometa. A na ovome križevačkom turniru su nastupale ekipe iz Zeline, iz Vrbovca, tri ekipe iz Križevaca, iz Koprivnice, Glogovnica, Vojakovac, znači čitava naša okolica, sve ekipe su došle ovdje k nama. Turnir je svake godine sve jači, to je malo problematično godište, to su osmi razred dečki pa ih je malo teže okupiti, međutim iz godine u godinu imamo sve bolji nogomet, sve bolje dečke i već se vidi, znači iz godine u godinu neki su nam, znači bili i prošle godine nešto mlađi pa su ove godine izlazni, znači 2000. godište i mlađi su bili kod nas sad, pa se vidi stvarno napredak da klinci napreduju, pogotovo na primjer ovim većim klubovima gdje se radi stvarno odlično, kao kak je Slaven, ne? Međutim, evo, ekipa MNK Gornji grad je pokazala da je najbolja, ali ne slučajno, jer su to dečki ipak koji igraju, trojica, četvorica igraju u Križevcima, dvojica ili trojica igraju u Bjelovaru, jedan ili dvojica su iz škole nogometa Varaždin, znači to su sve kvalitetni dečki, nisu oni slučajno pobjedili i odnijeli ovaj turnir. Potaknuti domaćim navijačima i prisustvom roditelja, malonogometni klub Gornji grad dao je sve od sebe na ovom turniru, a kao dokaz, osim osvojenog turnira, primili su nagrade i za najboljeg strijelca, koja je pripala Ivanu Vrbanu, te za najboljeg golmana, koja je pripala Karlu Sokaču. Najbolji igrač turnira bio je Tomislav Janeš i Slaven Belupa. Pa tako je, domaća ekipa, pa mora se znati normalno da domaća ekipa uvijek nešto više da pred svojom domaćom publikom i ipak je tu puno roditelja koje je stajalo za njih i navijača i onda oni se malo potrude, malo više, ali kako sam i rekao, znači to nisu slučajni pobjednici, to su baš igrači koji igraju u velikim klubovima, dečki istrenirani, većina je iz Križevaca otišla u te velike klubove, mi se nadamo da budu se vratili u seniorskom sastavu, ali stvarno su kvalitetni i pokazali su najljepši i najbolji nogomet ove godine. Križevački malonogometni turnir ima budućnost za mlađe uzraste. Iduće godine također se priprema sjajan nogomet za dečke do 14 godina, a oni su potaknuti za daljnji nastavak igranja tih turnira prateći seniorski malonogometni križevački turnir, koji glasi kao jedan od najboljih malonogometnih turnira u Hrvatskoj. Pa iduće godine opet nastupamo sa 16 najboljih ekipa u regiji i okolici. Ove godine se moramo priznati za jednu skupinu malo omeo snijeg, jer nam je baš pal jednu subotu na nedjelju, pa nismo imali tu skupinu, pa smo posebno ju odrađivali dodatno. Međutim, kaj se tiče kvalitete svake godine, znači tih 16 ekipa koja dolazi je sve bolji i bolji, igra se sve brži nogomet, sve bolji. Dosta uče ti naši klinci koji gledaju kako se igra seniorski turnir i vidi se da svake godine sve više hakla imamo u tome da je sve manje veliko nogometaša, sve više dolaze neki dečki koji iz ulice haklaju, koji driblaju više i koji su bolji i učniji tom malom nogometu. Naš sugovornik Dražen Kemenović, voditelj je škole nogometa nogometnog kluba Križevci. Svi igrači iz pobjedničke ekipe Gornji grad pohađali su upravo tu školu, pa ponos nije krio. Pobjedničkoj ekipi trener je na ovom turniru bio Davor Sokač.
Pa ja nisam trener njima je gospodin Sokać, on je složio svoju najbolju ekipu, međutim to su klinci koji većinom su kod nas tu u klubu. Međutim, evo, oni su svi zbrisali, to bude večeras veliko slavlje. Ja se nadam, s obzirom da je tata tamburaš, da bude nekakva fešta uz muziku bila. Osamnaesta sjednica kolegija gradonačelnika održana je u Maloj vijećnici gradske uprave grada Križevaca. Pogledajmo prilog. U Maloj vijećnici gradske uprave grada Križevaca održana je sjednica kolegija, koju je sazvao gradonačelnik Branko Hrg. Na dnevnom redu bila je informacija o provođenju programa aglomeracije Križevci, o čemu je govorio direktor komunalnog poduzeća Goran Gregorek. Upoznao je članove kolegija kako je gotova dokumentacija za sustav odvodnje unutar projekta aglomeracije, te su dobivene sve dozvole. U tijeku je odabir izvođača za izradnju tendera za natječaj, s obzirom da je riječ o 115 milijuna kuna bez PDV-a, natječaj koji će se raspisati do polovice ove godine biti će međunarodni, a iako je riječ o EU sredstvima, još uvijek nije poznat element sufinanciranja jedinice lokalne i regionalne samouprave. Aglomeracija obuhvaća 84 km, od čega 63 km nove kanalizacijske mreže, dok je ostalo rekonstrukcija. Što se tiče grada Križevaca i usporedbi sa drugim sličnim gradovima u Republici Hrvatskoj, mi zaista smo tu napravili puno i sve dozvole, kao što kažem, su dobijene na vrijeme. Nije bilo nekakvih većih problema što se tiče rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Naravno da će to biti međunarodni natječaj, jer je ukupni procijenjeni iznos za cijelu aglomeraciju, dakle govorim ono što je prihvaćeno od strane Jaspersa, otprilike 115 milijuna kuna plus PDV. U tu je uključen i uređaj za pročišćavanje otpadnih voda i sve ovo što smo nabrojili. Aglomeracija je ukupne dužine 84 km, u čem ulazi, dakle, potpuno nova kanalizacijska mreža od otprilike 60 km, ne bih vam čitao sad metre. Onda rekonstrukcije u prvoj fazi 13 km i dodatno, ovo što sam spomenuo, je ugovor sklopljen, tu će biti još dodatnih 11 km. Što ukupno čini 84 km, što rekonstrukcija, što potpuno novih odnosno mreže odvodnje. Izvan područja aglomeracije su također dobijene sve dozvole, čisto da dobite informaciju, i još 34 km koje za sada nisu prihvaćene. I u području aglomeracije biti će izgrađeno 16 predsjetnih stanica, a izvan područja aglomeracije 17 predsjetnih stanica, znači ukupno 33 predsjetnih stanice. Riječi je bilo i o prijedlogu programa u gospodarstvu za 2015. godinu. Ove godine u proračunu osigurano gotovo 1,5 milijuna kuna za programe koji obuhvaćaju poduzetništvo i obrtništvo, poljoprivredu i turizam. Od programa poduzetništva istaknuti su sufinanciranje kamate križevačkim poduzetnicima, što im olakšava pristup kapitalu i nova ulaganja. U turizmu je novi dio kojim se potiče razvoj konjičkog turizma i to kroz razvoj konjarstva kao sastavni dio ukupne turističke ponude grada. Ove godine u proračunu ima osigurano za ta tri dijela 1.490.000 kuna, tako da je za program poticanja poduzetništva i obrtništva predviđeno 775.000 kuna, za programe potpore u poljoprivredi 320.000 kuna i programe poticanja i razvoja turizma 395.000 kuna. Također moram reći da je unutar tog dijela koji se odnosi i koji je vezan na poticanje poduzetništva i dio EU projekata i EU programa koji se također financiraju iz ovog dijela. U prvom dijelu radi se o potpornim programima koji su vezani na razvoj turizma i potporu i izgradnju infrastrukture za potrebe turističkog dijela i sektora u našem gospodarstvu. Prije svega se odnosi na izgradnju biciklističkih staza i dovršetak njihov 2015. godine i projekt koji se financira iz strukturnih fondova, a to je rekonstrukcija i izgradnja tehnološkog parka i razvojnog centra. Kroz sufinanciranje 2,5% kamata poduzetnicima, kako za njihove investicijske projekte, tako i za trajna obrtna sredstva, značajno pojeftinio i olakšao
pristup kapitalu, da u tom smislu naši poduzetnici mogu lakše doći i jeftinije do financijskih sredstava. Kroz čitav niz ovih analiza poslovanja koje smo inače radimo svake godine, kad se gleda struktura naših bilance naših poduzetnika, jedna od najvećih problema je neadekvatnost kapitala, naime nemaju usklađene izvore i nemaju trajne izvore za obrtna sredstva gdje se znači financiraju sa kratkoročnim pozajmicama ili od dobavljača ili nekih drugih izvora. Sve su te mjere predviđene iz jednog razloga da bi olakšali početnicima, poduzetnicima da u prvim mjesecima ili u prvim godinama poslovanja mogu što lakše na tržištu naći svoje mjesto. Naime, istraživanja su pokazala da, nažalost, mali obrtnici i mali poduzetnici, velika njih većina u prvih tri godine, negdje oko 60-70%, nažalost ne doživi treću ili četvrtu godinu poslovanja i zaista je u svem tom periodu izuzetno bitno, znači kad se kreće, kad se stvara neka pozicija na tržištu, da oni mogu na taj način i da mogu znači osigurati neke svoja sredstva. Kod poticanja energetske učinkovitosti obnovljen je 31 objekt za što je izdvojeno oko 900 tisuća kuna, dok je za obnovljive izvore energije u 34 objekta utrošeno 413 tisuća kuna. Kako je gradonačelnik rekao, budući da su sve obveze grada po ovim programima uredno izvršene, čim se raspišu novi natječaj fonda, grad će se ponovno prijaviti. Model financiranja je 50% korisnik, 40% fond i 10% grad. Križevačka glazbena slava, naziv je kalendara koji su i ove godine predstavili Matica Hrvatske, Ogranak Križevci i Grad Križevci. Pogledajmo. Ogranak Matice Hrvatske u Križevcima i Grad Križevci predstavili su kalendar Križevačka glazbena slava, a predstavljanje se održalo u koncertnoj dvorani glazbene škole Alberta Štrige. Sve prisutne na početku je pozdravio križevački gradonačelnik, koji je istaknuo kako je zahvaljujući suradnji Matice Hrvatske i grada Križevaca dobiven još jedan krasan primjerak koji nije samo kalendar, već je i književno povijesno djelo koje ima višestruku vrijednost. O nastanku kalendara govorila je predsjednica Ogranka Matice Hrvatske u Križevcima Renata Husinec, istaknuši kako je ovo treća godina kako u suradnji sa gradom Križevcima rade kalendar, te kako je u ovogodišnji kalendar sa glazbenom pričom Križevaca bilo uloženo zaista puno truda i istraživanja, kako bi se otkrila glazbena baština grada. Sjetit ću vas, pred tri godine bio je to kalendar posvećen 200. obljetnici rođenja Antuna Nemčića i Vukotinovića, a prošle godine bavili smo se Franjom Markovićem, kome je bila 100. obljetnica smrti. Naravno, naslov je jako izazovan. U početku smo mislili hoćemo li mi biti dorasli temi, s obzirom da nitko od nas nije glazbenik. Mi smo samo konzumenti glazbenih sadržaja. Međutim, zahvaljujući evo istraživačkoj strasti gospodina Sučića, gdje smo se naravno pridruživali i mi, eto imali smo sreću da smo otkrili niz predvrijednih pjesmarica u kojima su zapisani notni zapisi vezani na neki način uz glazbenu tradiciju našega grada. A ono što bih vam ja večeras rekla, ja sam iznimno ponosna da na neki način tri glazbene cjeline imaju u svome naslovu Križevce. Jednom promocijom, jednim predstavljanjem, neobično kalendara, moglo bi se reći jednog književnog, povijesnog dijela, imamo prilike se upoznati sa našom dugogodišnjim višestoljetnom povješću. Hvala vam na tome, hvala Matici Hrvatskoj. U glazbenom programu sudjelovala je Ana Fortuna i komorni sastav tambura glazbene škole Alberta Štrige. Thank you.
Vladimir Krančević, glazbenik te jedan od najboljih dirigenata današnjice, koji je ujedno i počasni građanin Križevaca, rekao je kako su Križevci uvijek bili kulturni i obrazovni centar. A zahvaljujući glazbenoj školi Alberta Štrige i uzor drugim glazbenim školama u Hrvatskoj. Istaknuo je i Stjepana Fortunu kao jednog od najzaslužnijih za dio današnje križevačke glazbene slave. Stjepan Sučić, potpredsjednik Matice Hrvatske, naglasio je kako ovdje nije riječ o zbiru važnih informacija za prošlost, već i za budućnost. Čestitajući gradonačelniku ogranku Matice, glazbenoj školi kao i svim voditeljima kulturnih ustanova u gradu na pomoći kod realizacije u nastanku ovog vrijednog kalendara. Križevački vrtićanci kroz program Vidi i klikni naučili su kako se ponašati u prometu, te gdje u prometu vreba opasnost. Pogledajmo o čemu se radi. Hrvatski autoklub je u dječjem vrtiću Križevci te dječjim vrtićima Svetog Josipa, Zraka Sunca i Čarobna šuma proveo svoj četverogodišnji preventivno-edukativni program Vidi i klikni. Program je namijenjen djeci od 6 i 7 godina starosti, a provodi se u predškolskim grupama vrtića i prvim razredima osnovnih škola, a realiziraju ga certificirani stručnjaci Hrvatskog autokluba, koji će vam prenijeti pojedinosti ovog hvalevrijednog preventivnog projekta. Prezentiramo program Vidi i klikni, koga je u četvrtu godinu za redom provodimo po cijeloj Hrvatskoj za djecu uzrasta predškolske dobi i prve razrede osnovnih škola. Program se sastoji iz dva modula, kretanje pješaka u prometu, znači djeca u prometu mogu sudjelovati jedino kao pješaci i mogu se prevoziti u vozilima, znači otraga, u sjedalicama, govorimo za njihovu dob. U ovom dijelu gdje djeca sudjeluju kao pješaci, radimo znači osnovne pojmove u prometu, čovjek, vozilo, cesta, nogostup, pješački prijelaz, semafor i sve znači mogućnosti prelaska ceste. Bez znači semafora, bez pomoći prometnih policajaca, nekakvih prometnih jedinica, prelazak ceste sa pješačkim prijelazom i bez semafora, jednu opasnu situaciju gdje bude jako velika grupa, gdje djeca ne stignu preći preko pješačkog prijelaza koji može biti dosta dugačke, znači sa dvije, tri prometne trake, jedan drugi smjer, gdje je interval za prelazak pješacima dosta kratki i ne stignu svi preći, pa ih učimo znači da ne nastane panika, što u toj situaciji treba naučiti, znači oni koji su stupili na pješački prijelaz malo samo žurnije preći, ovi koji nisu čekaju novi interval. Najopasnija situacija u prometu je prelazak djece između dva parkirana ili zaustavljena vozila, gdje djeca moraju paziti prvenstveno na ta vozila koja su parkirana. Neki od njih, to smo imali situacije doživjeti mi, kada djeca prelaze ne provjere da li ima vozača u tim vozilima, se u tim situacijama isparkiravaju unatrag ili vožnjom unaprijed i oni su opasni znači za djecu. Znači prvo treba provjeriti vozilo lijevo, vozilo desno, da li se imaju namjeru uključiti u promet, znači da li je vozilo upaljeno, da li su upaljena svjetla, da li se čuje brundanje motora, da li ima vozača unutra, znači i da li se iza uspuha vidi dim. Tek tada kad utvrdimo da nema znači vozača, da se nisu upalila svjetla motora, da nema dima, mogu krenuti do ruba automobila, onog lijevog i desnog, znači jedna predviđena zamišljena linija, linija vidljivosti ili preglednosti, ja je zovem i linija sigurnosti, dok su djeca sigurna da mogu doći. Pošto su oni mali, znači oni uzalud gledaju sa nogostupa lijevo desno, može biti cisterna ili kamion veliki, on ne vidi ništa, znači samo onaj dio gdje je ispred njih, a to je već kasno. Znači, kad dođu do te linije, onda provjerujem lijevo desno, vide znači vozila sva koja su na cesti, na prometnici i vozači vide njih. I znači rekli smo, naučili smo ih, oni su to shvatili da tek kad se vozila zaustavi i propuste ih, mogu preći cestu. Ako se vozila ne zaustavi, čekaju znači da cesta bude slobodna i nema trčanja, nema žurbe, oni su to jako dobro savladali. Drugi taj modul je prijevoz djece gdje ih učimo uz pomoć našeg lutka, koji je malo nestašan, koji je, stavimo ga malo naprijed, malo uz našu pomoć pri naglom kočenju, on izleti vani i onda je to njima dojmljivo. Sjeo naprijed ne smije, premali je, znači nije sjeo u sjedalicu, nije vezan. I onda oni shvate da trebaju sjesti u traga, u sjedalicu i vezani biti i poanta priča je znači zaokružena sa tim prijevozom djece. Ovaj preventivni program ima veliki utjecaj na naše najmlađe sugrađane. Akcija im je posebno zanimljiva jer aktivno sudjeluju u svakoj od vježbi, a posebno im je atraktivna vožnja u automobilu, u kojoj se pokazuje koliko je važno da djeca sjede na stražnjem sjedalu i vezana u autosjedalicama.
Pozitivne povratne informacije stižu iz svih gradova gdje je ova akcija provedena, te je smrtnost i stradavanje djece u prometu smanjeno na minimum. Za prošlu godinu smo mi obavili negdje predavanja za 4000 i negdje 100-200 djece po cijeloj Hrvatskoj. Prošli tjedan me nazvao gospodin Denis Pavela iz Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske i rekao je da smrtnost djece prošle godine i stradavanje, zahvaljujući znači jednim velikim dijelom i našim predanjima, jer smo tri puta bili u Dubrovniku, u 3-4 vrtića i osnovne škole Konavli, Dubrovnik, Cavta, znači obilazili smo da je smanjena smrtnost, ne znam koliko je rekao, ali je da rezultati su očiti i svugdje to dobijemo, znači takve informacije. U svim križevačkim vrtićima gdje je provedena ova akcija, djeca su oduševljeno pratila svaku od pokaznih vježbi. Saznali su i naučili kako se treba ponašati u prometu i što je za njih najsigurnije. Iako njihove tete u vrtiću gotovo svakodnevno sa djecom odlaze u šetnju gradom te ih uče kako se ponašati u prometu, vrlo je bitno da kroz igru u programu Vidi i klikni mogu vidjeti i stvarne posljedice stradavanja i na što moraju posebno paziti. Pa jučer kad sam djeci najavila da će biti ova aktivnost sa hakom, oni su bili oduševljeni čim su čuli da se nešto događa, da će biti auto, da će se neki voziti, da će moći dodirnuti i vidjeti. Premda mi puno s njima šećemo po gradu, oni znaju što je zebra, semafor, crveno, zeleno, žuto, sve njima to već poznato, ali drugačije je kad oni baš ovako mogu sudjelovati i dotaknuti i voziti se. I mislim da su bili jako pažljivi, zadovoljni, sretni i oduševljeni što se je moglo vidjeti za vrijeme aktivnosti. I mi u okviru našeg programa predškole također smo uvrstili i kulturu prometne kulture, znači u razvoju prometne kulture i to kroz razgovor, na primjer neke priče ili slikovnice, pjesmice, didaktičke ili simboličke igre, te također djeca aktivno sudjeluju u prometu, na primjer kroz šetnje gradom. Program Vidi i klikni pohvaljuju i odgojiteljice u vrtiću. Posebno su istaknule kako je bitnije djeci pokazati stvarne situacije i stvaran promet, nego im samo riječima objašnjavati i upozoravati ih na opasnosti u prometu. Pa jako puno, budući da djeca više bolje uče kad sami mogu sudjelovati u aktivnostima, nego da se samo njima priča, da postoji negdje neki semafor, zebra, kolnik ili bilo što drugo. Djeca uče doživljavajući situaciju oko sebe, kad su direktno uključeni u to, nego samo kad čuju da nešto negdje postoji. I baš zbog toga i šećemo, hodamo, razgovaramo, gledamo oko sebe, lijevo, desno, što se događa oko nas, a ne pričamo samo o tome. Pa mislim da je to vrlo, vrlo važno za tu djecu, jer evo trenutno su znači oni sad tu putnici što se ove akcije tiče. Znači trebaju naučiti da se u auto ulazi na pravilan način, da se sjedi u sjedalici. Znači oni kao djeca jesu ograničeni znači prostorom i tim vezanjem u auto što im se baš i ne sviđa, ali mi smo tu možda i kao roditelji, ja govorim i u svoje ime kao mama, znači da nije lako se boriti s njima, ali je to vrlo važno da bi oni s vremenom naučili i kao stari kad bi bili da im to postane jedna navika, a ne možda nešto, nekakvo mučenje ili nešto što nije dobro. Program Vidi i klikni osmišljen je za usvajanje praktičnih informacija o sigurnom načinu ponašanja u prometu, prepoznavanju opasnosti kojima su djeca izložena u prometu, korištenju nogostupa, sigurnom prelasku ceste, sigurnom ulasku u vozilo te sjedenju i korištenju sigurnosnih pojaseva u automobilima. Kako je riječ o djeci koja uskoro kreću ili su tek krenula u školu, važno je da nauče prepoznati i vidjeti opasnost u prometu, te što oni sami mogu učiniti kako bi bili vidljivi za vozače. Program Vidi i klikni pohvaljuje i policija. Pa evo nama je drago da se ulažu stvarno veliki napori u to da se djeca poduče sigurnom sudjelovanju u prometu, a sigurno da jedna ovakva akcija doprinosi tome, jer naime tu djeca stvarno plastično vide praktične stvari, praktične događaje na cesti, dakle uključivanje u promet, prelaženje preko ceste, vožnja, prijevoz u vozilima, korištenje sigurnosnog pojasa, korištenje tih autosjedalica, dakle sve ono da djeca stvarno vide. Jedno je pričati o nekim stvarima, a druga stvar je kad to djeca vide i to je njima upečatljivo i to će im ostati u sjećanju. Pa evo, nama je drago da smo se priključili ovoj akciji Hrvatskog autokluba
vidi i klikni, stvarno evo jedna pozitivna akcija i nadajmo se, obići ćemo sve dječje vrtiće, nadajmo se da ćemo se i do godine vidjeti, dakle bitan je taj jedan kontinuirani rad sa djecom, da danas sutra budu i dobri vozači i dobri sudionici u prometu, pješaci i slično. Oduševljena djeca iz dječjih vrtića Zraka sunca za svoje su predavače pripremili i prigodnu pjesmicu. Križevcima je održano proglašenje najuspješnijih sportašica, sportaša i sportskih ekipa u 2014. godini. Pogledajmo najbolje. U četvrtak, 15. siječnja, u dvorani turističkog centra održano je proglašenje najuspješnijih sportašica, sportaša i sportskih ekipa grada Križevaca u 2014. godini. Predsjednik zajednice sportskih udruga grada Križevaca, profesor Josip Šikić i križevački gradonačelnik Branko Hrk u pozdravnim su govorima pozdravili sve prisutne, čestitajući nominiranima, pohvalivši njihov rad i entuzijazam, istaknuši kako danas nije lako biti u amaterskom sportu jer to iziskuje puno odricanja i truda. Nakon predstavljanja svih nominiranih za najuspješnije sportaše i klubove, proglašeni su sportski dobitnici nagrada. Najperspektivnijom sportašicom proglašena je Paula Rakijašić iz atletskog kluba Križevci. Najperspektivniji sportaš je Bruno Katavić iz karate kluba KTC Križevci. I konačno, najuspješniji sportaš u protekloj godini bio je Danijel Mikličić, tjelograditelj iz Križevaca koji je u protekloj godini osvojio zlatnu medalju na Europskom prvenstvu u tjelograditeljstvu. Danijel nam je ispričao svoj doživljaj protekle sezone, te objasnio koliko mu znači ovo priznanje za najuspješnijeg sportaša godine. Ako se osvrnem na prošlogodišnju sezonu, znači 2014. Ono što je raritet u moje karijeri, imao sam 5 natjecanja u 5 različitih europskih zemalja i u svih 5 zemalja sam pobjeđivao, između ostalog i te godine 2014. sam postao prvak Europe. Na jesen sam nastupio, znači na 6. natjecanju koje je bilo svjetsko prvenstvo u Brazilu, tamo sam ušao u polufinale i završio na 11. mjestu. Pa je, ljudi koji prate ovaj sport znaju što znači biti 7-8 mjeseci na pripremama, na rigoroznom režimu dijete, treninga. Nimalo lako i za to mora biti prije svega velika mentalna snaga da bi to čovjek izdržao, a pogotovo u mojim godinama kojima sam ja, tako da se jednostavno radim tim rezultatima i da još uvijek trajem u svojoj 41. godini života. Pa ja sam sad baš nedavno brojio, svjetsko prvenstvo mi je bilo 50. natjecanje, a mislim da imam jedno 25 pobjeda u svojoj karijeri, od toga imam 5 apsolutnih pobjeda, to znači na turniru. Kad pobijedite svoje kategorije, onda se još bira pobjednik u svim kategorijama i ove godine to bi jedan mali jubilej da sam osvojio i 5. apsolutnu titulu prvaka na natjecanju. Priznanje, znači zajednice koje živite je sigurno jedno od najdražih priznanja jer nema ljepše kad vas prizna zajednica, grad u kojem živite, koji djelujete. I ovo je recimo sada, što se tiče grada Križevaca, meni 6. priznanje u mojoj sportskoj karijeri i ujedno 3. u nizu. Tako da sam uistinu sretan, pogotovo u godini koja je bila moja najuspješnija, znači gdje sam osvojio europsko prvenstvo, da mi je ustupljeno priznanje najboljeg sportaša Križevaca, to me uistinu veseli. Pa evo, inače, osim što sam aktivni natjecatelj, radim u fitness klubu i trener sam u klubu i ove godine sam imao na natjecanju 2 juniora, jedan je bio prvak Hrvatske, jedan je bio vice prvak Hrvatske, znači već samim time se vidi taj rad u tom dijelu trenerskom. No, imam još jednu želju za ovu godinu, pokušao bi još jednom izaći na svjetsko prvenstvo. Mislim da to nisam dao svoj maksimum. Naime, ako zdravlje posluži i ako bude sve po planu, na jesen bi trebalo biti svjetsko prvenstvo u Španjolskoj, znači u Europi, što neće iziskivati nekakve pretjerane troškove, pa bi pokušao nastupiti i možda izboriti ulazak u finale među top 6 u svijetu. Ako se to ostvari, onda je mogućnost i borbe za medalju. Ništa nije isključeno. Naravno, treba imati prije svega sportsku sreću u svemu tome.
Najuspješnija sportašica grada Križevaca u 2014. godini nakon ulaska u seniorsku reprezentaciju Hrvatske i osvojenih brojnih turnira je Klara Katavić iz karate kluba KTC Križevci, a ona se također osvrnula na proteklu sezonu te nam iznijela svoje planove i ciljeve za dalji nastavak karijere. Sezona je bila vrlo uspješna i ja sam jako zadovoljna svojim rezultatima pošto sam samo 3 mjeseca seniorka. I državno prvenstvo, ovaj rezultat na državnom prvenstvu mi je jako puno značio, jer stvarno nije lako u ovoj velikoj konkurenciji doći do medalja uopće. Znači mi jako puno i čast mi je sudjelovati na ovakvim događanjima uopće. I ponosna sam i na sebe, i na brata, i na tatu, i trenera, jer svi smo uložili jako puno truda i zato imamo te određene uspjehe. A posebno zahvaljujem treneru koji je stvarno puno truda uložio i vremena izdvojio i jako mi puno to znači. Prvo, sad u subotu imamo natjecanje veliko međunarodno u Samoboru, preko 1700 prijavljenih i preko 30 nas je u kategoriji mojoj bratovoj, a nakon toga imam državno prvenstvo u seniorkama, pa ćemo vidjeti kako ide dalje. Konkurencija je velika u seniorkama, sad sam mlađa seniorka, to znači da je do 21. godine, ali spadam i u seniorke. Kroz godinu, dvije, teško je reći, treba upisati prvo faks i posložiti sve sa školom i organizirati treninge i to, ali potrudit ću se da sve uspijem organizirati. Pa iskreno nisam očekivala, baš zato što sam tek ušla u seniorke, ali jednostavno ne mogu opisati to riječima jer šok jednostavno, ne znam kako drugo reći. Najbolji ženski sportski klub je rukometni klub KTC Križevci, a najbolji muški je motociklistički klub Križevci. Najuspješniji sportski trener je Dragutin Mikličić iz rukometnog kluba KTC Križevci, a najzaslužniji sportski djelatnik je Siniša Katavić iz karate kluba KTC Križevci. Dodijeljena su i posebna priznanja Emanuelu Evačiću za postignute rezultate iz atletskog kluba Križevci. Juniorski reprezentativac Hrvatske ove godine osvojio 4 medalje na prvenstvu Hrvatske. Ognjenu Mergonu za postignute rezultate iz atletskog kluba Križevci. Juniorski reprezentativac Hrvatske postavio je državni dvoranski juniorski rekord na 1500 metara. Draženu Keglu iz kluba za obaranje ruku Tiger Križevci za postignute rezultate i međunarodnu promociju grada Križevaca. Ženskoj ekipi košarkaškog kluba Radnik za razvoj i promociju ženskog sporta. Ženskom odbojkaškom klubu Križevci za razvoj i promociju ženskog sporta. Posebno priznanje dodijeljeno je i nogometnom sucu Zlatku Šimčiću za suđenje i doprinos malonogometnom turniru u Križevcima. Dragi gledatelji i prijatelji TV Obločica, bilo je to sve u ovotjednoj emisiji. Gledajte nas za tjedan dana u već dobro poznatom terminu. Lijepi pozdrav i doviđenja!